Rambo Amadeus, ambasador dobre volje UNICEF-a u Crnoj Gori, razgovarao je sa najmlađima o tome koliko je važno šta gledaju i čitaju u medijima. Kampanja Birajmo šta gledamo, koju su prije više od pola godine pokrenuli Agencija za elektronske medije i UNICEF, ima cilj da nas podsjeti da sami odlučujemo o tome koje ćemo sadržaje pratiti, ali i da djeci pomogne da izrastu u medijski pismene građane. Volonteri i mladi reporteri UNICEF-a znaju koliko je važno u svijetu tehnologije birati šta gledati i čitati. Odgovornost je na njima samima, medijima, roditeljima i cijelom društvu. Koliko su mediji odgovorni za ono što plasiraju, toliko su i roditelji odgovorni, jer oni mogu koliko toliko da utiču na ono što manje djece gledaju. Želim da roditelji i mediji shvate koliko su zapravo važni i da se zapitaju kakva je njihova uloga. Da shvate da moraju biti društveno odgovorni, odgovorni za nas, a samim tim i za budućnost ovoga svijeta. Svi možemo da damo svoj doprinos u kreiranju kvalitetnih medijskih sadržaja koji će umjesto stereotipnih heroja, muških ili ženskih, prikazivati i isticati različitosti koje nas u stvari čine posebnima. O medijskoj pismenosti i uticaju medija razgovarali su sa ambasadorom dobre volje UNICEF-a u našoj zemlji Rambom Amadeusom. Zajedno su sastavljali i stihove pjesme, kampanje Birajmo šta gledamo. Djeco, pazite šta gledate i kojim se sadržajima izlažete, jer je vaša svijest direktno zavisna od toga šta u nju ulazi. Jel? Što budete pametnije, ljepše, zdravije sadržaje unosili, to će i vaša svijest biti razvijenija i bit ćete pametniji, zdraviji, ljepši. Kampanja Birajmo šta gledamo, koju UNICEF i Agencija za elektronske medije sprovode već više od pola godine, ima za cilj podizanje svijesti građana, posebno roditelja, da mediji sami po sebi nisu ni dobri ni loši, već da njihov uticaj zavisi od toga kako ih koristimo. Najavljuju i istraživanje koje će pokazati kako djeca sa roditeljima dogovaraju pristup medijima, kako sa vršnjacima razgovaraju o onome što vide, te kako tumače i koriste informacije iz medija.